do dva, dva i 30, kako to već oni sami procijene, to je prva stvar. Svjesni ste toga i sami ste rekli da su reforme nužne. Što je konkretno po vama nužno onda? Što u ovome ne valja, a vi bi treba, vi smatrate da bi trebalo promijeniti u školstvu kao tako? Mislim, kada se ide u bilo kakvu reformu, da bi trebalo sjesti s učiteljima, a to se ovdje nije dogodilo. I dakle, ja uopće, ako ste vidjeli, dakle, tijekom ove presice, ja nisam uopće ni želio ulaziti toliko u sadržaj. Dakle, ja mislim da je pohvalno, dakle, najava ulaska kinezijologa u školski sustav, o tome sam otvoreno govorio i čak u sabornici pohvalio ministra na tome i sve. Ali, mi imamo reformu o kojoj se nije razgovaralo s učiteljima i to je nedopustivo. Dakle, u nekim malim privatnim kružocima, nekim malim, oprostite mi, interesnim skupinama, dogovorilo se da se ide u neke reforme. Dakle, nevjerojatno je da naši sindikati koji okupljaju na desetke tisuća učitelja, da se ljude nije pozvalo i izložilo im se. I reklo, evo, ovo je naša reforma, to i to, dakle, ovo je kurikul, ovo smo predvidjeli, ovakva je nastava u programu, nitko neće ostati bez posla u nekoj raspodjeli ili hoće, ostat će bez posla ti i ti, ovo znači gubitak ovih sati, ulaze novi predmeti s tim kurikulima, predavat ćete ih vi, imat ćete edukaciju od 15.7. do, ne znam, 25.8. Nitko ništa ne govori i to je žalosno. Mi bismo htjeli, dakle, ja osobno bih želio ministra koji je otvoren za dijalog, koji je otvoren za dijalog i koji, dakle, učiteljima, u suradnji s učiteljima, objasni hrvatskoj javnosti u čemu je riječ uopće, dakle, ovdje o reformi. On to nije napravio. On se skrivao kao zmija noge, tri puta mu je, dakle, prošao natječaj za ovaj novac i nakon što su bili pritisnuti uz zid da ne izgube tih famoznih 300.000 eura po školi, oni su najavili, raspisali natječaj itd. Meni kažu ravnatelji, ono, u istinu, bez patetike, svaki dan ono zovem ravnatelje, s mnogima sam i osobno u poznanstvima i to su moji kolege. I oni kažu, Marine, dakle, čak mi neki koji imamo u školu u jednoj smjeni, mi nemamo blagovornicu pravo, mi nemamo kuhinju, mi nemamo ovo. Kažem, ne znam ko će to moći provoditi. To vam je desetak škola. Pa što je to smisao famozne reforme? Gdje ti naviš da ideš sa 50 škola u reformu, a nemaš cijelu infrastrukturu. Naši klinci, mnogi nemaju toalete prave u školama. I to su problemi. Dakle, apsolutno smo za nastavu u jednoj smjeni. I znamo da je i tu osiguran velik novac, jel, u narednim godinama, kada bi trebalo cijelo školstvo ići u jednu smjenu i to uopće nije sporno. Ali ulaziti u reformu gdje ćete zatvarati klince i reći bit ćete u nekom eksperimentu ujutro od 8 do 5, nastava, znači do 14.30 ili 15, ali onda ova dva sata idu one van nastane izvanškolske aktivnosti, tu vam je toliko problema, sportski klubovi. Dakle, ako smo mi država koja se zalaže za sport i rekreaciju, termini koji kronično nedostaju, dvorane, dakle, mislim da su čačkali, da su otvorili Pandorinu kutiju, a nisu sve pripremili, sad će sve isplivati van. Ne. Uskoro će čuti javno sindikati i roditelje koji nemaju namjeru šutiti na ovo.